Koji su neki savjeti za održavanje zdravlja sluha? Održavanje zdravlja sluha prvenstveno zahtjeva zaštitu ušiju od buke kako bi se osiguralo da ljudi zadrže dobar sluh u starosti. Kratka izloženost ekstremno glasnom zvuku može prouzročiti trajno oštećenje, i trajno ili redovito izlaganje glasnoj buci može biti jednako opasno. Ljudi mogu štititi svoj sluh noseći odgovarajuću sigurnosnu opremu, uključujući čepove za uši i slušalice. Ako je izloženost na radnom mjestu, poslodavac treba platiti zaštitu za sluh. Dobro pravilo za zaštitu zdravlja sluha je da ako ste u okruženju u kojem je razina decibela dovoljno glasna da morate vikati da biste je čuli, trebate koristiti zaštitu za sluh u okruženju kao što je restoran gdje bi zaštita sluha ometala mogućnost uživanja u prostoru glasna buka je znak da su potrebne druge mjere kako bi se zaštitilo saslušanje pokrovitelja i osoblja da biste spriječili oštećenje sluha za postavke kao što su automobili ili kod kuće potrebno je smanjiti glasan zvuk iz sterea ili televizora čuvari i slušalice dostupni su za očuvanje zdravlja sluha Ocjenjuju se za specifična okruženja i važno je odabrati pravi proizvod. Ljudi koji rade oko glasnih motora, na primjer, trebaju drugačiju razinu zaštite od ljudi koji rade s eksplozivom i streljivom. Ljudi poput glazbenika bi trebali nositi zaštitu za sluh na koncertima kako bi zaštitili svoje uši od pojačanog zvuka jer su profesionalno izloženi redovito, a oštećenje sluha je rizik. Da bi ljudi koji slušaju slušalice slušali glazbu, česta je zdravstvena briga slušanje glazbe na visokoj glasnoći. Ako drugi ljudi čuju nečije slušalice od jednog metra dalje, one su preglasne. Ljudi koji pretvaraju glazbu kako bi izbjegli zvukove oko njih, možda žele razmisliti o kupnji slušalica koje smanjuju buku. One će prigušiti buku u okruženju omogućujući ljudima da slušaju glazbu na sigurnoj razini glasnoće. Redovni slušni ispiti također mogu biti dobra ideja za zdravlje sluha. Liječnik može prepoznati promjene u ranom slušanju, pružajući pacijentima priliku da poduzmu korektivne mjere kako bi zaštitili svoj sluh. Ako ljudi počnu primijetiti zvonjenje u ušima, prigušenje ili otupljivanje buke s jedne strane, ili bilo kakve druge promjene u sluhu, odmah trebaju posjetiti liječnika. Zdravlje sluha je važno, a kada se počne javljati oštećenja sluha, ne može se preokrenuti.